Je li prvi dar, ja mislim da sam dobro zapamtio, zapravo prvi obećani dar je bio frižider, obod setinje. Nije, nije, nego mašina za pranje za mater. A mašina za pranje, vidiš, ja mašina sam, za meni pranje. se činilo da je frižider bio prvi i to si dobila. Je poslije mater. Bila isporuka, je isporuka neka, bila je slika u slovnoj i predstavnik toga i donija je. Ja, ja se još ne lipe scene, bili smo u, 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 u ne znam. E, bija i cerar i ono je sve bilo. I onda su pisali e, u novine Đurđe, se video oba su ta poklonima. Ja se sviđam, ma to je baš jedan predivan primjer. Po, to si dozna poslije ono. Cerar je bija divan čovjek, ali je šta god je napravio tražio da mu se plati. E, onda bio dobija spavaću sobu i dobija još neke stvari. A ja sam dobila per pari najlonki, pripara mudanata, sokolsku majicu. E, čekaj, E, da, ali ako on dobija jedan dar, ja sam dobila trideset ali sve skupa nije vrijedio, deseti dil. Ma šta deseti? Dobila. Stoti dil od Onda ovaj dobija tavaju, ovaj. Znaš kakva su ti vremena bila, ja. dideš, oviti. Jas, di ideš ovih. Ja svi najlonki sićan, ne to, to se sićan, ti najlonki to je bilo. Bilo i lipih i grubih. Nemojmo sve. Nik ja mislim da nisam nikad plivala da bi dobila. E, čuja sam da si jednom čovjeku kojemu niko onda u Jugoslaviji nije smija produsloviti da si je rekla daj pusti me na miru. Jel to je istina? Ne možeš da nije to, istina. to sam Živa istina. Živa istina. Živa i taj čovjek je ima ime i prezim. Josip Broz Tito. Josip Broz A Niste znala da je ovim, ne. Kas, ne, mi smo bili ono svi sportaši poslije, obično poslije olimpijade. Poziva Prijem. se, tako je. Normalno u prvi plan. Onda idu oni šta su najbolji suka. Prvi ovo i ono. Onda na nju će stita, drža govor, ti treba poštiva protokol. Znaš kako ti je to sve bilo. I onda dobili smo sat. Ali ja kao ženska i kao najbolja od svih, e, meni je Jovanka darovala jedan zlatni bloš e, sa koraljen. Normalno, svaki ti to vidjeti, ovo je ono, znaš, on se povučeš i onda kaže daj da vidi na ono, rukama, daj, ja, kaže makni se, pusti me. Kao Ja se ono okren, ono bija, onda ono ostaneš, znaš kakav su je, ono staneš, o, da ono, kaže dete, znaš, ono, e, ono, se ti se u sekundu, ali to je isto, lipo je bilo. Lipo je bilo. Odmorit ćemo se drugi reklamni blok, nakon toga završen dio večera ćemo s orijade u koje je naša gošća Đuke Bjedov. Završen dio mu s orijade broj 168 gošća Đužica Bjedov. 20 godin si vanka, je Jesam. Ja Peti mjesec, 89. 25. i 89. Sam se iskrcali u lokarnu. Švicarska četvrta. Sa Ivanom, Kuferom, Boršom i Ivanom. Četvrta Četvero. Ana Marija, Nikola, Nikola, Luka, Ivan. Ivan. Najstarija Ana Marija koliko ima. Tri, uh, 37. 37, a Ivana? 25. I ovi, Baba. Nona. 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 Uh, ne None, nonna. Nona. Nona, za zato je dvoje. Zove se lu, Duje i Luce, jel? Duje i Luce, Tristan i Tarin. Kako? Tristan i Tarin. To su podidili pobavi dobili. Se to su... <laughs> <laughs> po poštaru. <laughs> po poštaru. Tristan i Tarin. Tristan I tarin. sam čuo Tarin. Tarin je žensko ime. Je li? Tarin je žensko ime. Obožavanje. Je Ona meni reče, nona, votete, volim te. Ti cijeli znaju hrvatski, učiš i A, ti. Evo e, ono, te, kada, isto kao je Ana, kako moja dica, gramatika je nje. Kao tebi italijanski. Jedan orao, dva oraja, <laughs> Tri orlića, pet orlića ili... Ali čuja sam, skužaj, ču ja sam da oni tebe znaju uvoltavati na račun tvojih reći italijanskih, da malo mičaš koji put, jel? Mi imamo, hvala Bogu, mi imamo doma, ovaj, to je kad smo, kad smo malo raspoloženi, no kad se skupimo, kad su naši zajednički obidi sve, onda kad četiri protiv mene, onda me imitiraju svemu i onda to su ti umrio A šta Gabrielu, šta muž? A ah, i on, imitiramo i, i mi kad ja protiv njega, kad se kao onda oni imitiraju kad ja njega, ali ono a zapravo, koji ej, put nešto fališ, koji riš e da je koji put Fala, da se slušaj, nauči ja si sam. bilo kućina i... Ku, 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 kuđina i kućina, ka kužina i rodica. I onda bi ja na telefon rekla, si šivo bene, signora domani, i bene kona sova kuđina, kućina. Znači, dođe sa kužinom doma, u zaradi. Dovedi mi kužino. oni, bravo, mama, bravo, bravo, super govoriš, odlično ti išla. Ja pitan, kako je bilo dobro, majko, kaže, super. I onda počnu sa ita po ja kaže, što sam rekla? Kaže, pa da kužinu dovedu. Bila, i šta mi reka? Kaže, lipo te čuti. Uh, si, Nikola, fanatik Hajduka i fanatik reprezentacije Rubetne Hrvatske. Ajme meni, majko, moj sin je... U lokaru, ali da putuje svugdje gdje je reprezentacija Hrvatske, gdje svugdje. Ide, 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 svugdje, od, ide ka pasićih, ide i to, to i slijedi, ja mislim po njuhu gdje <laughs> ide on. Velik je, veliki je gdje su i rukomet, sve ti zna, on ti pravi svoje programe, sve po, po ovima. Jedino što mi je zaminula, reka mi je, onda, onda, me, zove, onda me zove Đurđica. Kaže, dobro šta ništa nisi dobila, šta ništa nemaš, ali da Đurđica ne može bar za sina ne dobit kartu, nego da je kupin, samo da je, da je može imat. Kaže, šta je dan pune zoveš pa rećeš, dobar dan ovdje Đurđica. Jedno, za sina. Mogu li kupit kartu za sina? Pa da vidim bili mi ti dalje. Ja nikad nisam pitala kartu. Znam, do prošlog puta kad sam jedan išao u Vilića, ja kažem, pomogni mi kupit, ne dat, kupit. Mogu li di igrate vi imati jednu kartu da je moj sin može imati. Kako je podnije ovi 5-1 proti engleski? Trebaš ga čut. Ja, on je, njegova je soba ispod doli. To su ti, š, to, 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 to bi trebalo snimit pa ti poslat. To bi ti guštati. Kad on navije, kako on navije. Onda mi zabranjuje da idem doli. Pa li ga A čuješ, je, je? jel ga čuješ je? ga čujem. Kad on navije, ajde, možeš, izdržaš. Onda kaže, Falje, šta si mi učinio? Ubija, evo, uzmi nož. Mogaš mi nož u srce zari? To su ti šovi. Onda ja ne smijem proći. Ako prođem, moram proći priko jednoga. A, smo A zašto doši, imali... vi ženske skužaj? Ovo je istina, evo svi muški koji gledaju ovo će se složiti. Zašto vi ženske kad je utakmica morate proći ispred televizora, bez obzira li idete u frižider, ja ne smim, u zakon, orma, ja u ormar, na hrvatsku, ali to je istina. Ja bih trebala ići doli oprao robu, Ma ne, ne ja on, on bi pasao buka, stavio bi mu šalpu, stavio bi mu majicu, napisao bi mu, onda mu je na Stana šapicu, pasna, e, ima on, znaš ti koja njemu, on ti ima kući ekipa Snova, toj, od, od, od reprezentacije Hrvatske, mm. u toj ekipi Snova je orh. Čeka, to je. Ali on ima sliku od Orha sa uh, majicom od Hrvatske. Čekaj, reci mi to. Ovako ti stoji. Skužaj što ću to, i Ne moj se naiditi, ne bi te uvriditi. Nosiš privjesak i unutra je pepel od tvoga pasa. Ne. Orha. Je. A nisam to nikad vidio, ni čuja da neko nosi pepel od pasa sa sebo. Ne, ne moj se jediti. prvo je moj vrat, moj pepel i moj pas i moj izbor ovdje je pepel od, od moga orha. I dok sam živa, bit ću uzmena. Ja se nadam da nikoga neću s tim povrijediti. Ne, ne, oskužaj, ne i sam sam tebe povrijedio. Ja ne, sačuvaj, ne mislim tebe povijeti, nego jednostavno to je prvi to put je. da sam čuja da neko... Napravila sam ovu, ovo je posebno napravljeno. I unutra je e, pepel. I ovdje imam moj orh i sat i minut kad je umro I rekla si da želiš umriti u Splitu da se želiš vratiti u Splitu. I ono je, je. bilo tužno, ono je govorilo, meni je bilo ono žao čuda, želiš da te pospu pepel po zenti i po, po morna. Zašto to, Zašto? Se? ja volam me kremira, to, svaki ima želje, neko ima lipe, neko, za nekoga su blesave, neko hoće, šta ja znam, ja bi volao ako moguće, ako s ne vrijeđa nikoga, da me ne kremiraju, da jedan dio od pepela od moga orha bude pomišan s mojim, da me pospu malo na zentu, malo na mormana, mrvicu kod oca i matere, i ostatak i ono što ostaje za Gabrile je puno i, i pritiče. E... Tako da, da budem sa najvažnijim stvarima i najljepšim stvarima. More, sport, roditelji i familija. Da smo Koja skupi... ti je, je treba... smrt Ne treba ja sutra umri sada, nemojte mi da ga navija. Nisam ne, tu ja navijač, ne, ne tu ne sam ja. Tu dođi, zadnja. tu dođi zadnja cilj. Ne možeš ni bižat. Ovi, Želiš se vratiti u Split? Govoriš da bez Splita ne možeš. Ne mogu. Ja u sad nisam nikad otišla, to je nevjerojatno. Ja nikad nisam otišla iz Splita. A 20 godina si tamo. godina sam tamo da šta si ono rekla mi na telefon, da, da čuješ vonj, Ja se probudim po noći i onda me pa, ima osjećaj da puše bura pa ono kad roba, jer tamo gori ne smiješ robu, stavlja se vani, čuje. A ono kad lancune e Kad lancune ili ono ili kad ono znaš kad bur, e. ili bure ili, ili južina ili, ili lažina kad bi ono prolazio ili valovi ili, ili, ili ono kad se neko kara ili, ili miris, uh, one, naš, a zašto se ne vratiš? Vratit ću se. Čeka šta govori? Gori si vezana za sport. Ajde, rekla si Nisam mi... gori vezana za ništa aqua, osim, aqua. Za moj, osim za moju obitelj. Ali radiš na bazenima Tako moram raditi. Ja sam otišla da bi preživjela i radim. Da imam predivan posao. Imam jedan vrlo lijep posao. Imam vrlo odgovornu ulogu. E, puno 15 turi li... na den. A to je isto moj izbor. To samo malo šuknuta na <laughs> 15 uri, sve je bazeni. Šta je to? Akva, fit, akva, step, pa... Sve, stem, di je pak, voda, hajde, di se plune ja jasan. E Stara. dobro, ja, ja sam odgovorna u jednom centru za programe, sve što je vodi od kurseva, ono, mama i dijete, pa onda mala dica, pa škola plivanja, pa onda imam ove sve gimnasti u kodi, akva, svugdje pravim programe, tehničke i ovo. Imam jednu tri ljudi ispod, ima nove šta rade banjini, ono šta za organizaciju vode, kontrola vode, e, bazena i mogu biti reći da sam i zadvoljna i ponosna sobom. Da sam tamo ostavila jedan lipi pečet. Ali ja hoću doć' doma, ja ovdje pripadan, ja se moram vratiti, ja više ne mogu. Ima sve svoje vrijeme, ili tako? A čekaj, ovi, zna li kod da se ti želiš vratiti?